Jer ne mogu vjerovati da mi u Republici Hrvatskoj imamo 700 tisuća hektara neobrađenog poljoprivrednog zemljišta, a da uvozimo jaja, da smo sve farbe, kokošiju koje proizvode jaja uništili. Moj od Cetinskog kraja bio najveći proizvođač, on nije mogao opstati jer su jeftinija bila uvozna iz Poljske. Razloge znam, znači uvozni lobiji unutar onih koji trebali brigati sa seljaku i selu su nas uništili. Mi smo ovisni, mi nismo samodostatni. Ja kad sam to govorio prije, da mi sutra taj zakon imam da sačuvamo to poljoprivredno zemljište, će nas stranci kupiti za badava. Vidimo što se događa sa Forte Novom, vidimo način ko zna u čije rukama i gdje će otići sva ta naša zemlja, svi ti naši izvori, sve te naše bogatstvo je voda, poljoprivredno zemljište, zrak, imamo plaže, imamo energetiku, imamo šume, prekrasno. To je ogromno bogatstvo. Imamo šume u Gorskom Kotaru, u mojoj Zagori, izvozimo balvan u Italiju, izvozimo radnu snagu da taj balvan u Italiji prerađuje. Umjesto da se u nas radi i na kraju mi to kupujemo. Jednostavno sustav je tu korumpiran, a vidimo slučaj INA-e i ostalih.